Božidan prosenak, Božić u duši, Josip i Marija požuruju korak, uzalud traže za sebe konak, iza prozora gore veselo luči, ali nitko im ne dopušta ući. Uzalud vatre plamsove noge, nose ih dalje umorne noge, gledaju ih, idu sred kasnih sata, svi su im noćas zatvorili vrata, pognuti nose vlastite muke, svu nadu su dali u Božje ruke. U pastirskoj štalici na hladnoj slamici smiješi se djetešce sretnoj majčici. Ako i tebi neki hladni ljudi zalupe vrata, miran budi, u tom će se srcu kao u štalici roditi dijete nebeske kraljice. Dobrodošlica Božiću, Božica Jelušić. Upali sjajni žižak, stavi u prozor lumin. Jabuka spava u žitu, grožđice u kolaču. Iz kuhinje mirišu cimet, klinčić i kumin. Voze se s nama snovi na zlatnom kotaču. Čista je naša kuća, obrazi nam se žare. Odmaraju se ruke, tijelo trudno od posla. Vjetar prstima češlja šiljate četinjare. Mraz na oknima riše, putnike, stabla i osla. U pomirenom srcu noćas ćemo se sresti. Blagovat ćemo skupa, poslije dana posta. Na prag će netko krošnje nebeskog oraha stresti. Otvorit će se vrata i propustiti gosta. Dolaze s njim svi naši dragi, sjena za sjenom. Već vratnice škripuću, pjevucka daščica trijema. Daleka šuma maša radosnim zimzelemom. Dočekat ćemo skupa dijete iz Betlehema. Thank you.
Bog svima! Ja se zovem Ana Mojzeš i učenica sam 6. B razreda. Danas ću vam kuhati recept koji me naučila moja draga učiteljica Deniza Đini. A taj recept se zove banana kuglice. Za potrebe ovog kuhanja treba nam jedna banana, 150 grama keksi, keksi usamljenih po želji. Po želji možete imati kokos, ja ću u ovom slučaju imati kokos, možete orahe ili nešto drugo. Trebate imati ove kućice ako želite ili možete neke druge. I trebate imati zdjelicu i tanjur na kojem ćete slagati. Za početak ćemo ispasirati ovu bananu, tako da krenimo. Može. Evo, ja sam ispasirala bananu i sada ću dodati samljevene kekse. Uzmete žlicu i dodajete malo po malo. Evo, za sad ću ja 4 žlice i lagano ću početi miješati. Smjese se ne smije lijepiti za ruke, a ako se lijepi, dodate još keksa. Ja kad budem ovo napravila, onda se vidimo. Bak! Evo, kada smo dobili ovako lijepu smjesu, možemo praviti prekrasne kuglice od banane. Ja sam tu pripremila malo vode s kojom ću si malo namočiti prste kako bi lakše mogla raditi banana kuglice. Kuglice moraju biti lijepe okrugle i morate paziti da nisu premale, jer ako su premale, neće biti lijepe. Mora biti jako glatke i morate osjetiti da vam se ne lijepe za ruke. Evo, prva kuglica je gotova. I idemo onda dalje. Ako želite, možete usputi da kuhate, ja tako volim barem raditi, ako vi volite, pjevati i kuhati. Videa. Nadam se da vam se svidio. Sretan vam i blagoslovljen Božić i sretna vam 2021. A ja sad idem ovo staviti na hlađenje. Vidimo se u nekom od idućih videa. Doviđenja! Mua! Thank you.
svima, ja sam Gaja. Danas ću vam pokazati kako se radi tiramisu. Sada ću vam reći sve stvari koje vam trebaju za moj tiramisu. Prvo što vam treba je mikser i posuda u kojoj ćete miksati. Sastojci za tiramisu su 5 žutanjka, 5 žlica šećera, 1 mascarpone 250 grama, slatko vrhnje, keksi, kava i kakao. U žutanjke dodajte šećer. I miješajte smjesu dok ne postane gusta bez grudica. Sada kad smo dobili ovakvu smjesu, dodavamo mascarpone i opet miksamo. Smjesa je gotova, sad ajmo probat kakva je. Super je. Uzmite si kekse Savojarde i kavu. Kekse ćemo sada umočiti u kavu i slažemo ih u posudu jednog pored drugog. Kekse namažite sa pola smjese. Dodajte još jedan sloj keksa. U ostatak smjese dodajte još tučeno vrhnje. Drugi sloj keksa premažite sa novom smjesom. Kroz sito stavljamo kakao i dok ne pokrijemo kolač. Kolač stavljamo u frižideru da ostoji preko noći. Ok, sada kad smo pustili u frižideru da odstoji preko noći, sad ga idemo izvaditi. Sad ću skinuti plastiku sa tiramisua i pokazat ću vam kako izgleda. Ovo je moj tiramisu. Nadam se da vam se svidio ovaj video gdje sam radila moj tiramisu i doviđenja! Thank you.
Spremi Božić u svoje srce, Božica Jelušić. Spremi Božić u svoje srce i brižno ga čuvaj u njemu. Spremi u svoje srce sve što se događalo one blažene noći, jer u njoj je prebrisana razdjelnica između zemlje i neba, između ljudskog i Božjeg srca. Spremi u svoje srce svako svoje božićno iskustvo i ono djetinje. Ono kad je tvom djetinjem srcu bilo posve naravno prebivati u božićnom ozračju, živjeti božićni susret. I ono kad ti se činilo da je Božić neopažen promaknuo mimo tebe. I ono kad ti je gorčina koja se tko zna zbog čega nakupila u tebi. Zakrila pogled na dijete, na tvoju dušu, na duše onih u koje je razlivena tvoja duša. Spremi ih jer svako je božićno iskustvo sveto. U svakome možeš čuti dijete, njegov glas prepun povjerenja, njegov vedar smijeh ili njegov bolni plač. I budi dobar djetetu, svom srcu. Čuvaj u svom srcu i sve događaje, sve riječi, sve ono kroz što ti Božić progovara, kroz što te dotiče, ne osvrćući se na kalendar. Jer Božić pohađa čovjeka u svako vrijeme. U svako vrijeme zatreba njegovo okrilje. U svakoga vrijeme obasja svojom blagom svjetlošću. I nema tog puta na kojem ne bi mogao doživjeti božićno iskustvo. Ohrabren poći čvršćim poletnim koracima ili se potresen vratiti k sebi, k svojoj duši, k dušama onih bez kojih tvoja duša nije cijela. Ondje gdje je Božić i zemlja i nebo su kod kuće. Ondje tvoje srce, svi tvoji snovi i nade nalaze svoj dom. Ondje uvijek iznova započinje tvoj u jednostavnost i blaženstvo u dobljen put. Spremi u svoje srce i svaki plemeniti čin kojim si se odazvao životu. Svaku dobru riječ koju si izrekao, spremi ih. Jer je u svakom od njih oca i božićne poruke. Božić i po njima živi. Nije pritom važno da upamtiš da si ih ti učinio, da si ih ti izrekao. Važno je da tvoje srce upamti njihovu dobrotu. Važno je da tvoje srce pamti da pripada Božiću. Da bez Božića zamire. Čuvaj u svom srcu božićnu čežnju. Čežnju prostraniju od svog bića. I ona će te sačuvati od svega što nisi ti. Od svega što nije Božić. Sačuvat će te za sve ono božićno, za sve ono sveto